Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Počinje dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, evo što smo vam pripremili za danas. Gradsko vijeće Virovitice dalo zeleno svjetlo za nova zaduženja. 40 milijuna kuna grad će potrošiti na najvažnije projekte. Oporba na sjednici nije sudjelovala. Radnici nastavili štrajk u Đuri Đakoviću. Njih 700 traži isplatu plaća za listopad. Ministar Horvat obećao pronaći sredstva i isplatu plaća idući tjedan. Prva samostalna izložba djevojčice koja se izborila s teškom bolešću. Vodimo vas u Vinkovce, gdje je Lara Brčić predstavila svoje radove. Nova zaduženja u Virovitici. Grad diže kratkoročni kredit od 40 milijuna kuna kako bi isfinancirao sve troškove projekata koji su završeni ili se još uvijek provode. Većina ih se sufinancira iz europskih fondova ili državnog proračuna, no novac stiže, ističu gradskoj upravi tek nakon završetka projekata. Uz to, gradsko vijeće dalo suglasnost za zaduživanje osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić i dječjem vrtiću Cvrčak za financiranje energetskih obnova. Oporba na sjednici gradskog vijeća koja je sazvana po hitnom postupku nije sudjelovala. Jednoglasno s 12 vijećničkih ruku u zraku gradsko vijeće Virovitice dalo je suglasnost za kratkoročno zaduženje grada. Dižu kredit od 40 milijuna kuna na rok od godinu dana s kamatnom stopom od 2,95%. Novac će utrošiti za financiranje aktualnih gradskih projekata dok u proračun grada ne sjednu novci kojima ih država i Europska unija sufinanciraju. Ta sredstva će nama služiti samo za premošćivanje tog jaza. Znači, kad dođu sredstva pomoći, mi ćemo tad sredstva vezano za kratkoročno zaduživanje vraćati. I tako da jednostavno ne zablokiramo poduzetnike, da i oni mogu dalje isplaćivati svoje plaće, svoj repromaterijal, svom dobavljaču, podizvođačima i sve ostalo. Iz tog osnova je i ovaj kratkoročno zaduživanje, ovaj kredit. I mi s ovime prebijamo našu tekuću nelikvidnost, ne uzimamo nikakve novce koji nisu namijenjeni, s obzirom da smo dobili onaj veliki kredit, danas se ne bi sastavili oko ovih točaka, ali nažalost zbog situacije koja se desila u gradskom proračunu, grad Virovitica nije mogao ishoditi suglasnost, što je logika stvari, jer se ove godine smo saznali za pronevjeru, moramo čekati kraj financijske ove godine, poravnate račune i onda ćemo dobiti suglasnost vlade za dugoročne kredite kako bismo završili ove projekte. Lijeva oporbena strana gradske vijećnice prazna. Zašto ne žele sudjelovati u radu gradskog vijeća, oporbeni su vijećnici novinarima pojasnili netom prije početka sjednice. To u ovoj svojevrsnoj perverziji, financijskoj perverziji ne želimo sudjelovati. Naime, od lipnja ove godine do danas apsolutno je sve nejasno. Godinama već upozoravamo da su svi proračuni prenapuhani i šta se događa? Događa se da mi u zadnjih 30 dana ove godine grad mora gotovo 40 milijuna kuna isplatiti izvođačima da ne propadnu EU projekti. Način na koji se to radi opet je nepovoljan za građane grada Virovitice. Dakle, 50 milijuna kuna se uzima direktnom pogodbom bez javnog poziva, bez javnog natječaja. Mi znamo da su sredstva trenutno nužno potrebna gradu, ali da li se moglo opet proći jeftinije? Kratkoročno zaduživanje kod Privredne banke, u kojoj grad Virovitica nema otvoren račun, najbolje je rješenje, istaknuto je na gradskom vijeću. Ako mi dobavljaču ne platimo na vrijeme, mogu nam zaračunati kamate, tad su kamate 8,3%, u slučaju kod ovog kratkoročnog kredita kamata je za povlačenje sredstava 2,95%. Nedolazak oporbe na sjednicu gradskog vijeća gradonačelnik Kirin nazvao je destruktivnošću. Postoje dvije Virovitice. Jedna Virovitica koja se želi razvijati, Virovitica koja je namijenjena mladim ljudima, koja želi iskoristiti svaku kunu iz europskog proračuna i napraviti nešto. I druga Virovitica koja je u daleko, dalekoj manjini, to je Virovitica koja želi ništa da se ne radi, da se ništa ne napravi, da bude Virovitica destrukcije. Najsretniji bi bili da sad blokiramo gradski proračun i da jednostavno ne možemo funkcionirati. Za potrebe financiranja projekata energetske obnove, osnovna škola Ivane Brlić-Mažuranić zadužit će se na 10 godina za 2,5 milijuna kuna, a dječji vrtić Cvrčak za 5,8 milijuna. Zakonska mogućnost ne postoji da se jedinica lokalne samouprave zadužuje za potrebe svoje ustanove ili svog trgovačkog društva. To je najvažnije reći. Jer puno se po medijima
piše zašto ustanove, zbog čega ustanove, jednostavno tako je zakon propisao. Apsolutno neprihvatljivo, to se do sad nije događalo. 8,3 milijuna kuna, 10 godina. Ja se bojim da je tu neko bio ucijenjen. Iako nije sudjelovala u radu gradskog vijeća, oporba je i ovaj put ponovila da gradonačelnik Ivica Kirin mora odstupiti. Ja smatram da bi premijer trebao raspustiti gradsko vijeće grada Virovitice, gradonačelnika i imenovati povjerenika, dok se ova situacija sa financijama ne rasvijetli do kraja. Treba biti velik, doći na sjednicu i kazati zašto su protiv, a ne pričati koje kakve gluposti. Poručio je gradonačelnik Kirin oporbi, te naglasio da kredit neće koristiti za svoje potrebe, nego će se novac namjenski utrošiti. Radnici Đure Đakovića i dalje nastavljaju sa štrajkom. Iako je pogone i radnike početkom ovoga tjedna obišao i ministar gospodarstva Darko Horvat i obećao isplatu plaća za listopad sljedeći tjedan, radnici, kako prenosi portal E-Brod, nisu zadovoljni obećanim, te ističu kako se od obećanja ne živi. Nakon što se u utorak sastao štrajkaški odbor, više od 80% zaposlenika izjasnilo se za nastavak štrajka. Tvrtka bi uskoro trebala dobiti i novu upravu, a najavljena je državna revizija. Na problem neisplate plaća radnicima Đure Đakovića, specijalna vozila, upozorio je danas u Saboru i zastupnik Mirando Mrsić, ocijenivši kako je to primjer nebrige i upropaštavanja državne tvrtke, dok se istodobno premijer hvali gospodarskim rastom. Hrvatska ne bi smjela biti tolerantna prema neisplati plaća, jer je to rušenje dostojanstva radnika, poručuje Mrsić, dodavši kako 8734 radnika čeka isplatu plaće. Kako bi podigli konkurentnost tovnog govedarstva, Agencija za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju objavila je 3 natječaja za provedbu podmire 4.1. Potpora za ulaganje u poljoprivredna gospodarstva iz programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske. Novi natječaj donose pojednostavljenja za gospodarstva, a za mikro, mala i srednja gospodarstva osigurano je 60, dok je za velika osigurano 40 milijuna kuna. Za sektor tovnog govedarstva raspisan je natječaj kroz mjeru 4.1.1, restrukturiranje, modernizacija i povećanje konkurentnosti poljoprivrednih gospodarstava sa 100 milijuna kuna raspoloživih sredstava za potporu projektima. Od tog iznosa 60 milijuna kuna rezervirano je isključivo za mikro, mala i srednja poljoprivredna gospodarstva koja mogu dobiti od 5 do 200 tisuća eura po projektu. Od raspoloživog ukupnog iznosa 40 milijuna kuna namijenjeno je velikim korisnicima koji mogu dobiti od 5 do 500 tisuća eura po projektu. Proizvodnja goveda, odnosno tovno govedarstvo, vrlo je važan sektor poljoprivredne proizvodnje, stoga je proizvođačima od 2017. godine povećana omotnica za tov junadi. Za razliku od 2015. kada je isplaćeno 80 milijuna kuna tovljačima, ove godine isplatili smo financijsku omotnicu u cijelosti, 100 milijuna kuna. Broj grla u sustavu potpore za tovu posljednje 3 godine povećan je za 36% i trenutačno iznosi 130 tisuća grla stoke. Uz izravna plaćanja, potporu za tov junadi ove godine ostvarilo više od 5,5 tisuća tovljača, prosječnih 770 kuna po grlu, što je daleko iznad prosjeka drugih poljoprivrednih gospodarstava. Svjesni smo da to nije dovoljno, da su trendovi na tržištu nepovoljni, a troškovi proizvodnje mesa visoki, te da kapaciteti za preradu mesa nisu u potpunosti iskorišteni. Zato smo u sve dosadašnje mjere osmislili i poseban natječaj za podizanje konkurentnosti isključivo za sektor tovnog govedarstva. Drugi natječaj odnosi se na zbrinjavanje, rukovanje i korištenje stajskog gnojiva u cilju smanjenja štetnog utjecaja na okoliš, za što je osigurano 50 milijuna kuna. Prihvatljivi korisnici su fizičke i pravne osobe upisane u upisnik poljoprivrednika te proizvođačke organizacije koje moraju biti priznate sukladno posebnim propisima kojima se uređuje rad proizvođačkih organizacija, a koje su podnijele zahtjev za potporu na natječaj za provedbu tipa operacije 4.1.1, restrukturiranje, modernizacija i povećanje konkurentnosti poljoprivrednih gospodarstava. Intenzitet potpore po projektu iznosi najviše 50% od ukupnih prihvatljivih troškova projekta.
Za posljednji, treći natječaj koji je namijenjen korištenju obnovljivih izvora energije, osigurano je 100 milijuna kuna. Najniža vrijednost potpore po projektu iznosi do 5000, a najviša 1 000 000 eura, a za korisnike početnike do 100 000 eura. Zahtjeve za prva dva natječaja poljoprivrednici mogu predati od 2. siječnja do 28. veljače, dok je za treći natječaj rok nešto duži. Zahtjev se može predati do 31. ožujka sljedeće godine. Otvorenje prve samostalne izložbe crteža postavljene u Vinkovačkom centru kulture Valkov na 11. rođendan doživjela je vesela djevojčica Lara Brčić iz Vinkovaca. Javnost je upoznala još 2012. godine kada je krenula u borbu protiv zloćudne bolesti, leukemije, koju je nakon iscrpljujućeg liječenja uspješno i pobijedila. Sreću i uzbuđenje malena Lara Brčić nije mogla sakriti na svom licu. Prva samostalna izložba crteža sa samo 11 godina i to na vlastiti rođendan, najbolji je dar koji je mogla dobiti. Ovo je moja prva samostalna. Imala sam jednu, ali grupnu, ali to je bilo onako samo iza vrata. Nije mi se baš svidjela, ovo mi je super. Da, prva samostalna i osjećam se uzbuđeno i sretno. Već u dobi od 2 godine, kada mnoga djeca zapravo ne znaju niti držati olovku, Lara je već crtala čiča gliše, te bojala razne oblike koje je njena mašta svakodnevno stvarala. I onda sam s 3 godine, 3,5, oboljela od leukemije i onda sam si kratila dane crtanjem, pa sam tako crtala, na primjer, doktore kao pse i mačke i tako sam počela s tim. Crtam većinom životinje, ljude ne znam portrete, ali crtam uglavnom ovakve ljude, sličan stil kao Matakovićev i uglavnom strip crteži. Uzor u likovnom stvaralaštvu Lari je već spomenuti Mataković, ali Larini umjetnički apetiti ne staju samo na likovnom stvaralaštvu. Zanima me gluma i kad narastem htjela bi se baviti redateljskim poslom i biti glumica, napraviti svoj film, crtić i glumiti u filmu. Za kraj dodamo i to da su podršku na izložbi Lari došli pružiti mnogobrojni prijatelji, rodbina, ali i nastavnici koji su zajedno uživali u njenim maštovitim i nadasve prekrasnim crtežima. U nastavku slijedi vremenska prognoza. Sutra će u unutrašnjosti u prvom dijelu dana biti često magla i niski oblaci, a potom su moguća sunčana razdoblja. Na Jadranu pretežno sunčano, poslijepodne uz postupan porast na oblake, a navečer može pasti malo kiše u Dalmaciji. Vjetar većinom slab. Na Jadranu će puhati slaba do umjerena bura, a prema kraju dana na srednjem i južnom dijelu će okrenuti na jugo. Najniža temperatura zraka bit će od -6 do -1, na obali i otocima od 1 do 6, a najviša dnevna između 0 i 4 Celzijusa stupnja. Na Jadranu i unutrašnjosti Dalmacije od 9 do 14, na jugu i malo toplije. Iako će biometeorološke prilike sutra biti razmjerno povoljne, u unutrašnjosti Hrvatske će tmurni dijelovi dana nepovoljno utjecati na raspoloženje kod meteoropata, a reumatičari i plućni bolesnici mogu i zbog niskih jutarnjih temperatura zraka imati manje tegobe. Na Jadranu će u prvom dijelu dana biometeorološke prilike biti povoljne, a u drugom dijelu razmjerno nepovoljne, pa je kod meteoropata moguće smanjenje koncentracije, razdražljivosti nesanica, a kod kroničnih bolesnika veće tegobe. U narednim danima bit će djelomice sunčano, u petak i subotu u unutrašnjosti uz maglu i niske oblake koji se ponegdje mogu zadržavati i veći dio dana. Na Jadranu promjenjivo s povremenom kišom koje će najmanje biti tijekom nedjelje. Vjetar slab i umjeren jugozapadni, dok će na Jadranu umjereno do jako jugo u subotu kretati na umjeren jugozapadnjak, koji će krajem nedjelje jačati. Biće toplije, osobito za vikend u unutrašnjosti. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras.
Ponovno nas gledajte sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Do tada srdačan pozdrav!